Iako Pula ima 50 km u cijelosti pristupačnih plaža, Puležanima je najljepše ukrcati se na brod koji ih za 7 minuta preveze do omiljenog otoka. Neki dođu vikendom, drugi i na cijeli godišnji. Vodu imaju jer ju je Uljanik doveo prije više desetljeća. Struje nema i ne žele je, kao ni najavljene kućice. Ja ne bih to dozvolio jer srž Fratarskog otoka gubi svoje draži i to je čista komercijalizacija, to bi to sve što ima za reći. U gradskoj tvrtki koja upravlja otokom kažu kako žele zadržati Puležane, a oni dnevno plaćaju 20 kuna po šatoru i osobi. Kako nama troškovi iz godine u godinu rastu, moramo negdje namaknuti sredstva da to nekako nadomirimo. Stavljali bi drvene male kućice, to je nekakih 2,5 puta 4 metra, znači tipa drvene šatore. Znači to nisu nikakvi betonirani objekti, nisu nekakve mobilne kućice. Tako bi, kažu, produljili sezonu i ugošćavali sportske skupine od kojih imaju mnogobrojne upite. Drvene šatore smjestili bi na sada obraslom dijelu otoka. Ovo nisko raslinje koje iza mene bimo uklonili, normalno, mlade bršude i borove bi pustili, oni bi radile prirodni hlad. Ako je to na nekim mjestima koga nikoga ne dira, neka rade što hoće. Ako će to u konačnici nešto utjecati da nam cijena ostane ista. Mjerodavni tvrde da izbora nemaju. Lani su poslovali s 19.000 kuna plusa, ove godine su u minusu. A žele urediti restoran na Bunarini, odakle svakih sat vremena ili češće ako nekome treba, polazi brod za otok.